Poštovane građanke i građani Požeško-slavonske županije, nalazimo se pred lokalnim izborima na kojima smo u potpunosti spremni preuzeti odgovornost za našu županiju. Cilj nam je 50+1, a uloga takozvane konstruktivne oporbe ili trgovine mandatima nas ne zanima. Za sadašnju poziciju županije kao otuđenog i ogoljenog centra moći imamo pravi odgovor i rješenje, a njena buduća zadaća biti će županija isključivo u funkciji gradova i općina i svih njenih stanovnika. Povlačenjem većih sredstava sa državne razine, korištenjem pristupnih fondova Europske unije, kvalitetnim kreditnim linijama te usaglašavanjem stimulativnih mjera za otvaranje poduzetničkih pogona, zdravstvenog, sportskog, rekreativnog i seoskog turizma, ostvarit ćemo i daleko veće zapošljavanje, kako mladih, tako i onih starijih koji su ostali bez posla. Politikom zaštite srednjih, posebno malih poljoprivrednih gospodarstava do 3 hektara, sačuvat ćemo ne samo slavonskog seljaka, već i od bijele kuge opustošena požeško-slavonska sela. Prepoznatljivi kandidati iz seljačkih udruga koji se nalaze na našoj listi jamac su provođenja te politike. Infrastrukturnim zahvatima, od stvaranja akumulacija i vodosprema sa pitkom vodom, obilaznicom i modernizacijom cesta, izgradnjom vodovodne, kanalizacijske i plinske mreže, sportskih objekata, kao i zaštitom šuma, voda i slavonskog gorja, ostvarit ćemo veću kvalitetu života nama, ali i budućim naraštajima koji slijede. A svojim programom, skrbi za djecu, za mlade, za bolesne, za stare i nemoćne, za branitelje, invalide i ugrožene socijalne skupine, stvorit ćemo uvjete za njihov kvalitetniji i dostojniji život na ovim umornim prostorima. Postupno osiguranje besplatnih udžbenika učenicima od 1. do 8. razreda, darivanje novorođenih beba, stalna naknada umirovljenicima čija su primanja ispod 1000 kuna, pomoć u troškovima liječenja, plaćanje režijskih troškova ugroženim obiteljima samo je dio iz našeg programa. Socijaldemokrati i nestranački kandidati sa liste SDP-a jamče vam da će taj program ostvariti, a pozitivne požeške trendove prenijeti na područje cijele županije. Iziđite dakle na izbore i povjerite nam svoj glas, jer to je glas za sigurnije, poštenije i bolje. Kandidati na njegovoj listi za Požeško-slavonsku županiju u poduzetništvu, snažnom razvoju sela te zaštiti malih obiteljskih gospodarstava vide prostor za gospodarski oporavak i nova radna mjesta. Istaknuli su to na konferenciji za novinare na obiteljskom gospodarstvu obitelji Šuman u Mihaljevcima. Dakle, osmisliti ideju koju poduzetnik ima, aktivirati sve njegove snage, a jednostavno potaći sa kreditnim linijama koje moraju biti povoljne, kao što smo imali do sada u gradu Požegi, dakle prenijeti ih na cijelu županiju. Poduzetnički zamah povoljnim kreditnim uvjetima, korištenje pristupnih fondova Europske unije za razvoj lokalnih sredina, investicije u proizvodnju, programske su odrednice SDP-a koje su potvrdili u praksi, rečeno je u Mihaljevcima. Socijalni programi jedan su od prioriteta. SDP-ova lista dala je široki prostor ženama različite životne dobi koje su se svojim znanjem i iskustvom pokazale u svojim sredinama. Socijalna osjetljivost bila je temelj našega programa u čemu smo se dokazali i što mislimo nastaviti i dalje. Poštivanje braniteljskih prava, osjetljivost za materijalne probleme umirovljenika, obitelji s brojnom djecom, SDP-ovci su potvrdili na primjeru Požege koji, kako je rečeno, žele primijeniti i na... Socijalni program Požeško-slavonske županije mora biti još učinkovitiji kako bi zadovoljio sve potrebe ne samo socijalno ugroženih obitelji, već i branitelja i drugih stradalnika Domovinskog rata kojima je danas egzistencija ugrožena. Rekao je to na konferenciji za novinare, nezavisni kandidat i nositelj liste Ilija Čabraja. Zalagat ćemo se za razvoj poljoprivrede, unapređenje poljoprivrednih gospodarstava u smislu davanja posebnog značaja gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima i poljoprivrednicima. Dosadašnjim predstavnicima gradske i županijske vlasti Čabraja zamjera međusobna koaliranja, čiji jedini cilj bio ostanak u foteljama, a ne skrb za budućnost ove županije. Kandidati koji se nalaze na nezavisnoj listi, kako istaknuo, mladi su i stručni ljudi koji se ne boje ni rada ni odgovornosti.
spremni su učinkovito rješavati sve brojnije probleme Požeško-slavonske županije. Zalagali bi se za prava branitelja, obitelji branitelja i obitelji poginulih branitelja, pošto zakoni određuju jedno, u praksi se provodi drugo. Kandidati s nezavisne liste Ilije Čabraje s konferencije za novinare pozvali su sve birače da izađu na izbore i povjerenje daju njihovu programu, jer je on, kažu, program za boljitak. Za svoje. Poštovani žitelji Požeško-slavonske županije, predstavljam nezavisnu listu Ilije Čabraje koju čine obični, mali, ali prije svega mladi ljudi do 35 godina. Na predstojeće izbore ova nezavisna lista izlazi za samostalno i zalagat će se za razvoj poljoprivrede, unapređenje poljoprivrednih gospodarstava u smislu davanja posebnog značaja gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima, poljoprivrednicima kojima se svugdje na zapadu klanjaju, a kod nas samo kažnjavaju. Oživljavanje cjelokupnog gospodarstva i poduzetništva na području Požeške i Slavonske županije i sprečavanje propadanja poduzeća, provođenje stečajnih postupaka, razvoj sporta te izdavanje značajnih financijskih sredstava iz proračuna županije za sportske klubove i šport i športaši otvaraju vrata Europe i cijelog svijeta, kao na primjer Janica Kostelić, naši nogometaši, rukometaši, košarkaši, kao i mnogi drugi. Unapređenje socijalnog programa županije uz uvažavanje potreba oni najugroženiji. Također kroz socijalni program posebno ćemo se zalagati za potrebe hrvatskih branitelja, stradalnika Domovinskog rata, kao i njihovi obitelji, jer su oni obespravljeni bez digniteta koji im pripada, tako da bi oni radije na nogama ostojeći umrli nego na koljenima živjeli i klečeći i moleći. Svojom aktivnošću zalagat ću se za izmjenu zakona o sigurnosti prometa o ukidanju 0,0 promila, jer ovo je prije svega vinogradarski kraj kraj još od rimskog doba. Posebno će se zalagati za pravo i bolji život umirovljenika, radnika, liječnika, stoga ćemo se zalagati za zaštitu prava radnika naše županije, jer je evidentno da je naša županija gospodarstveno upropaštena i uništena dosadašnjim radom pojedinaca u županiji, a što je vidljivo uz 4 poduzeća koja trenutno se nalaze u štrajku. Dragi sugrađani i građani Požeško-slavonske županije, izađite na izbore, podržite, glasujte za redni broj 7 na županijskoj listi, odnosno za program razvoja poduzetništva, obrtništva, poljoprivrede, cjelokupnog ukupnog gospodarstva, kao i razvoj sporta, jer to je program trajnog rješenja za razvijanje. Sve dok Ministarstvo poljoprivrede ima sjedište u Zagrebu, ono neće biti učinkovito, niti će moći kvalitetno rješavati probleme seljaka Slavonije. Zato će se koalicija Hrvatskoga bloka, Hrvatske kršćanske demokratske unije i Demokršćana Hrvatske zalagati za preseljavanje Ministarstva poljoprivrede u Požeško-slavonsku županiju. Istaknuo je to na konferenciji za novinare nositelj koalicijske liste Branko Polić. Ministarstvo poljoprivrede pripada Slavoniji i pod tim sloganom trajat će i ova naša kampanja, i ne samo kampanja, ukoliko dobijemo povjerenje birača, to će biti naš zadatak u županijskoj skupštini. Otvaranje centara za mlade u svim općinskim i gradskim središtima, pružanje kvalitetnije skrbi starima i nemoćnima, ali i mladim obiteljima, dio su programa za kojega se zalaže ova koalicija. U Hrvatskoj još nije napravljen točan popis tko je branitelj. U Hrvatskoj još nije riješena ni narodna zaštita, ni civilna zaštita. Spomenica je podijeljena na tisuće i tisuće. Na konferenciji za novinare pozvani su birači da izađu na izbore i povjerenje daju Hrvatskom bloku, Pokretu za modernu Hrvatsku i njegovim partnerima, jer se na njihovoj listi nalaze mladi i sposobni ljudi.
Kroz svoju 100-godišnju povijest Hrvatska seljačka stranka uvijek je vodila skrb o selu i seljacima, a tako će nastaviti dalje s mladim i stručnim članovima ove stranke koji su na području Požeško-slavonske županije spremni prihvatiti sve izazove, ali i odgovornost. Ova stranka, rečeno je, želi selu i seljacima vratiti ono mjesto koje im pripada. Hrvatska seljačka stranka će voditi brigu o tom našem seljaku i vodi brigu o tom našem seljaku i kroz potpore, poticaje, informiranje, pogotovo s naslova eventualno, odnosno vrlo brzog ulaska hrvatskog seljaka u Europsku uniju koji za sada zaista nije spreman. Požeško-slavonska županija, ali cijela Slavonija, moraju kvalitetnije iskoristiti svoje potencijale, posebice kada je riječ o proizvodnji zdrave hrane i povrtlarstvu. Zato mislim i predlažem da edukacija seljaštva u pravcu ekološke proizvodnje mora biti daleko veća nego što je to do sad bio slučaj, da imamo nekoliko prednosti, a to je da nije nam tlo zagađeno na tom nivou kolika je zagađeno zapadne Europe. Istaknuli su to čelnici HSS-a predstavljajući na konferenciji za novinare program rada svoje stranke. Koalicija Hrvatske stranke umirovljenika, Demokratskog centra te Hrvatske socijalno-liberalne stranke koja na lokalne izbore u Požeško-slavonskoj županiji izlazi pod geslom Koalicija za gospodarski razvoj. U razvoju poduzetništva, domaćim i inozemnim ulaganjima te proizvodnji hrane vidi budućnost te slavonske županije. Mi podržavamo procese koji se događaju na pitanju rješavanja poljoprivrednog zemljišta, ali držimo da je to jako sporo. Poljoprivredno zemljište treba riješiti u korist poljoprivrednih domaćinstava, ali se ne smije umanjiti potencijal Kutjeva koji zapošljava veliki broj ljudi. Pravedna socijalna politika i bolji status umirovljenika među uporišnim su točkama programa te koalicije. Kroz proračun županije pokušat ćemo osigurati da svaki umirovljenik koji prima manju mirovinu od 1000 kuna dobije dodatak 100 ili 200 kuna. Besplatan prijevoz umirovljenika i invalida, organizirati njegu i pomoć u kući. Samo ulaganjem u znanost i obrazovanje, zapošljavanje mladih stručnjaka u gospodarstvu, Požeško-slavonska županija može stati uz bok razvijenim europskim regijama, istaknuo je dr. Radoslav Galić na konferenciji za novinare te koalicije u Požegi. Zbog lošeg odnosa prema Slavoniji seljaci nikada nisu bili u težem položaju. Poljoprivredna je proizvodnja gotovo uništena, s ulaskom u Europsku uniju budućnost sela i seljaka sve je neizvjesnija. Zato će prioritet koalicije Hrvatske narodne stranke i Demokratske stranke Slavonske ravnice biti rješavanje problema slavonskoga sela. Istaknuo je to na predizbornom skupu u Pleternici nositelj liste te koalicije za Požeško-slavonsku županiju. Nadamo se da ćemo promjenom vlasti na nivou županije uspjeti se više angažirati na predpristupnim fondovima, izradi projekata za predpristupne fondove i da ćemo moći omogućiti i organizirati tržište za poljoprivrednike. Regionalizmom bi Slavonija mnogo bolje mogla iskoristiti svoje prirodne potencijale i resurse. Mi ćemo se zalagati pod hitno oformiti regiju Slavonije i Baranje koja će imati svoju i ekonomsku i političku upravu i koja će organizirati život i rad u ovoj Slavoniji. Na predizbornom su skupu predstavljeni kandidati koalicijske liste HNS-a i Demokratske stranke Slavonske ravnice. Oni su ujedno pozvali birače da svoje povjerenje daju njihovim programima. Gotovo 400 milijuna kuna uloženo je u proteklome mandatu u komunalnu i gospodarsku infrastrukturu Požeško-slavonske županije, od kojih čak 150 milijuna u izgradnju 70 novih kilometara asfaltiranih prometnica za elektrifikaciju. Istaknuo je to na predizbornom skupu HDZ-a u Pleternici, nositelj liste te stranke na lokalnim izborima u Požeško-slavonskoj županiji. Dosadašnji župan Anto Bagdić. U ovom prošlom mandatu najviše smo posvetili pažnje ulaganju u poduzetništvo i obrtništvo. Gotovo 370 milijuna kuna rezultiralo je sa 600 novih radnih mjesta. Mislim da smo preskočili određene barijere, prije svega administrativne prirode, u smislu dobivanja i ishođenja lokacijskih građevinskih dozvola, a isto tako i bolje i poduzetnije primjene programa koje su imali naši poduzetnici.
Vrlo je neizvjesno tko će iduće 4 godine vladati Požeško-slavonskom županijom. HDZ je s 31,5% glasova pojedinačno najjača stranka, a dok je drugi SDP s 29,9% glasova. HDZ će tako imati 15 mandata u županijskoj skupštini, a SDP, kada se pribroji jedan vijećnik srpske nacionalne manjine, 16 mandata. 4 vijećnička mjesta osvojili su HSS i HSP, a 3 koalicija HSU, DC i HSLS. Upravo će oni biti presudni za formiranje buduće vlasti u Požeško-slavonskoj županiji, jer prema osvojenom broju biračkih glasova između HDZ-a i SDP-a, koji ima 16 mandata, zajedno s jednim srpske nacionalne manjine, vlada svojevrsna pat pozicija. Tijesna je pobjeda Hrvatske demokratske zajednice, ili točnije na ovom izbornom rezultatu možete vidjeti da smo jači zajedno 550 glasova od SDP-a i da ćemo buduću vlast morati tvoriti na koaliciji nekoliko stranaka. Ja se nadam, a po pozitivnim signalima jedne i druge političke stranke, vjerujem da će to biti Hrvatska demokratska zajednica koja će dati župana, a u budućem poglavarstvu, odnosno u slaganju cijele vlasti, će odlučivati normalni koalicijski partneri. Bagarić je inače na funkciji župana punih 13 godina, a izgledi da na čelu županije ostane još jedan mandat su vrlo neizvjesni. Post izbornim pregovorima otvoren je jednako i SDP, predvođen aktualnim požeškim gradonačelnikom Zdravkom Ronkom. Ja sam uvijek imao širok pogled, pa mogli ste primijetiti da je i naša lista, u stvari lista različitih opcija. Prema tome, mi smo otvoreni za koaliciju, spremni preuzeti odgovornost za ovu županiju. Inače, Ronko je ponovno premoćno osvojio vlast u gradu Požegi s 12 vijećničkih mjesta, dok je HDZ dobio tek 5 mandata. U gradovima Lipiku, Pakracu i Pleternici pobijedio je HDZ.